Saharski pjesak smanjio vidljivost u Hrvatskoj, stigao je s prvim danom ljeta i toplinskim valom te umanjio osjećaj vrućine. U guvernerovoj palači je održana svečana akademija u povodu obilježavanja dana antifašističke borbe. Nakon duge i teške bolesti u 81. godini preminuo je kastavski župnik Franjo Jurčević. Diljem županije obilježen je Svjetski dan glazbe. Zajedničkim vježbanjem građana u Rijeci je obilježen Međunarodni dan joge, a danas je i Svjetski dan selfija. Nogometaši Rijeke sinoć su na Rujevici počeli s pripremama. Donosimo prvi dan priprema iz perspektive veznjaka Tonija Fruka. Vrijeme sutra sunčano, no uz lokalno jači razvoj oblaka moguć je poneki pljusak. Toplinski val, koji trenutno grije Hrvatsku, osim temperature od 35 stupnjeva, donio je i pjesak iz Sahare. Nebo je zamućeno, u stvari se mi nalazimo pod utjecajem donosa pustinskog pjeska sa prostora Sjeverne Afrike, odnosno saharskog pjeska. Već par dana se ta pojava može uočiti i ovako vizualno u zraku, ali na satelitskim snimkama. Spoj prašine, oblaka i drugih aerosola rezultira narančastim nebom i vrlo lošom vidljivošću, a potencijalno predstavlja i zdravstvenu ugrozu. Gotovo sigurno je da će biti ovih par dana prekoračenje dnevne granične vrijednosti za lebdeće čestice PM10, to je jedna frakcija svih čestica manjih od 10 mikrometara, koje u stvari su i potencijalno najštetnije jer mogu prodjeti u ljudski organizam, disanjem. Riječ je o sasvim normalnoj prirodnoj pojavi koja se na našem nebu događa i po nekoliko puta godišnje. Radi se znači o prirodnoj pojavi koja se godišnje 3-4 puta se zabilježe ovakve epizode po 2-3-4 dana kako kad traje, to je opet uvjetovano meteorološki. Nekako ove godine smo imali već do 6. mjeseca 3 puta epizode pustinskog pjeska, pa izgleda kao da je to stalno, ali nije u stvari. Jednostavno radi se o prirodnoj pojavi, pogotovo u ovom proljetnom dijelu godine. Interesantno je kako pustinski pjesak prilikom zaklanjanja sunca zapravo ima pozitivan učinak na temperaturu. Ono što je, ajmo reći, olakotna okolnost je da su dva momenta, da smo sad u razdoblju prvog ovogodišnjeg toplinskog vala i u biti ovo zamućivanje atmosfere na neki način je čak i umanjilo taj osjećaj vrućine. Sunce nije toliko intenzivno, ne probija se kroz taj oblak, tako da malo lakše se diše. No temperature su i dalje iznimno visoke, stoga i dalje treba biti na oprezu i suzdržavati se od pretjeranog izlaganja suncu. Tu posebno trebaju biti oprezni naši stariji sugrađani, pogotovo ako su ujedno i kronični bolesnici, a također uvijek su posebno osjetljiva i manja djeca. Preporuča se uvijek koristiti pokrivalo za glavu, boraviti u hladu što je više moguće. Važno je adekvatno konzumirati tekućinu, pri tome mislimo prvenstveno na vodu. Vodu bi trebalo preko dana konzumirati postepeno. Upravo kako bi spriječili jedan od prvih znakova blage dehidratacije organizma, a to je žeđ. Dakle, nama bi cilj trebao biti spriječiti nastanak osjeta žeđi, jer tada nam već organizam daje signal da se nešto počelo zbivati. A treba izdržati još koji dan, točnije do kraja ovog tjedna, kada se očekuje promjena vremena i olakšanje u vidu pljuskova, koji će očistiti atmosferu od saharskog pjeska, ali isto tako donijeti toliko željeno osvježenje. Uoči dana antifašističke borbe održana je svečana akademija. Praznik je to kojim se obilježava datum osnutka prvog sisačkog partizanskog odreda 22. lipnja 1941. godine u šumi Brezovica kod Siska. Od tih malih pojedinačkih partizanskih odreda koji su se bavili uglavnom gerilskim načinom ratovanja, kroz nekoliko godina izrasla je ozbiljna i organizirana vojska. Presudna je bila težnja ljudi za slobodom. Bez uključivanja ogromnog broja ljudi koji su željeli slobodu, koji su željeli ravnopravnost, koji su željeli uvažavanje, uspjeha zasigurno ne bi bilo. Koja je na kraju Drugog svjetskog rata
se sastojala od 4 armije i preko 800.000 boraca. Podsjetili su na žrtvu Primorskog kraja kao i osnivanje partizanskih odreda na Tuhobiću i u Bribirskoj šumi. Rat je dugo trajao, a ovaj kraj pretrpeo mnoga stradanja žrtve koje nikada ne smijemo zaboraviti. Tisuće poginulih u Borona, prognanih iz svojih domova, izgnanstvo u logore u Italiji, Njemačkoj, zapaljena sela i žrtve Podhuma, Lipe, Kampora i drugih mjesta vječna su opomena na fašizam kao najveće zlo u povijesti čovječanstva. A što se nas tiče, naši Riječani, Primorci, Gorani i Otočani bili su snažan dio antifašističkog pokreta i spremno su stali na stranu pravde u obranu ljudskog dostojanstva i pravednijeg društva. Ponosni smo što u ovom kraju mržnja, zlo, netolerancija nikada nisu i neće uhvatiti korijene. Ova je regija oduvijek pripadala slobodno umnoj Europi. Rijeka je, to zaista svi ovdje znaju, kroz svoju povijest uvijek stajala na pravoj strani. Na strani pravde i slobode, tolerancije i otvorenosti. Ponosno je nosila i uvijek će nositi nasljeđe antifašizma. Uvijek drugačija i posebna, uvijek svoja, uvijek pomalo buntovna. Izrazio je Obersnel veliko zadovoljstvo što su u obilježavanje dana antifašističke borbe na Tuhobiću uključile mlade generacije, dok je Komadina naglasio kako je Rijeka jedini grad u Hrvatskoj gdje grad i županija zajednički imaju svečanu akademiju, a to nije jedini raritet. I ovo je dokaz da jedino u našem kraju udruge jedne i druge Drugog svjetskog rata i Domovinskog rata zajednički slave dan antifašističke borbe, što je vrlo logično i jednostavno jer taj dan je oba dvije te bitke naše velike, oba dva rata su bila antifašistička. Svi su se osvrnuli na nedavno održane izbore za Europski parlament. Nažalost, danas u Europi, savezničkoj, antifašističkoj, koljevci kulture, napretka, slobode i demokracije opet ratuju. Pogibaju djeca i civili, starci. Milioni su pobjegli iz svojih domova, desnica jača. U mnogim su državama na nedavnim izborima za Europski parlament osvojili veliki broj glasova. Poručio je Tamarot izrazivši zabrinutost. Pa pitam se, ne posjeća li ovo stanje u svijetu na period prije početka Drugog svjetskog rata? Zar nije dovoljno živlo žrtava i stradanja? Zar nismo ništa naučili iz povijesti? Slaveći ovaj praznik, Dan antifašizma, želimo podsjetiti kakve su se sve strahote u povijesti civilizacije donijeli ekstremizmi, nacionalizmi, mržnje i netolerancija. Nažalost, svjedoci smo i danas ratova koji se vode nedaleko od nas. Prisjećajući se s ponosom prošlosti, žele isto tako gledati prema budućnosti. Naši sinovi i unuci s Delte, ispod pomenika svojih djedova antifašista, krenuli su u Domovinski rat obraniti svoj dom i pravo da budu građani uljuđene, pravne države, da budu građani Europske Hrvatske. Današnja Hrvatska mora postati zrela država, zrele demokracije i ostati čuvarica antifašističkih vrijednosti u modernoj Europi. U zahvalu i ponos na sve koji su se izborili za slobodu naše zemlje, čestitam vam dan antifašističke borbe. Živjeli. Preminuo je kastavski župnik Franjo Jurčević. Bio je čovjek snažne osobnosti, osebujan, duhovit, ponekad oštar, čak i kontroverzan. Poznavali su ga svi, i stari i mladi, ne samo u Kastvu, nego i puno šire. Super čovjek, ne znam više ča reći. Super je bili, tu smo se uvijek družili na kafe. I on to kad pitamo kavu, moramo pitati koreto. On je to pitao uvijek koreto. Velečasni Franjo je puno pomagao na obnovi porušenih crkvi i kapelica. Ove sve kapele, crkvice, sve je obnovio. On je kad došao ovdje, prvi put su ljudi njega sa krova skidali dole, kaže tražimo župnika, evo sad ću ja dole. Krštenja, vjenčanja, sprovodi. Župnik Franjo je od 1979. godine, od kada je preuzeo župu Svete Jelene Križarice u Kastvu, sa svojim župljanima bio u najljepšim i onim najtežim životnim trenucima. Velečasni Franjo Jurčević je bio izuzetna osoba. To je bila osoba koja je prije svega volila čovjeka, a nakon toga i vjeru. Nisi trebao biti vjernik, kao što nisam bila ni ja, a da budemo prijatelji i dobri poznanici i zajedno rješavamo i neke probleme od grada.
Velečasni Franjo Jurčević dobio je 2019. nagradu za životno djelo grada Kastva, koja mu je dodijeljena zbog njegova dugogodišnjeg rada, pristupačnosti i volje da služi svojim građanima. Ono što je njega sigurno krasilo da je jako puno bio među ljudima, da je jako puno radio, bio je tu župnik i u vrijeme rata i u vrijeme nedaća koje su sigurno obilježile jedan taj period. Uvijek je bio pri ruci prema svim informacijama, ja naravno nemam sve jer nismo ni dugo surađivali, je bio taj koji je volio iskritizirati, koji je volio opomenuti, ali koji bi onda na kraju uvijek pomogao svakome i kome god treba. O dobrim djelima koja je činio za vrijeme Domovinskog rata slušao sam još kao dijete. Igrom slučaja naslijedio sam ga u ovoj župi. Pamtit ćemo ga kao čovjeka otvorenog srca, kazao je župnik Nikola Gajić. Ja bih se čak možda usudio reći da u Kastvu, ali šire, ne postoji obitelj koje on nije pomogao. Svima je uskočio, sve je znao po imenu i prezimenu i svima je uvijek i dalje bio spreman pomoć. Puno je činio na obnovi crkve, ali kroz čovjeka, dodao je velečasni Gajić. I kroz obnovu svakog čovjeka, odnosno obitelji, velečasni Franjo je postao dio identiteta tih ljudi, odnosno dio identiteta našega grada, ali i šire okolice. Bio je jedinstven, ali jednostavan, širokogrudan čovjek koji je pomagao ljudima, posebno u ratnim vremenima. Poznajem ga dugo još kroz rad u Spinčićevoj muzici, kazao je Dejan Jurčić prisjećajući se trenutka kada im je velečasni poklonio prvu društvenu zastavu. To je zaista bio jedan velik trenutak i jedan veliki dar velikoga čovjeka. Poslije se ta suradnja nastavila kroz glazbu, kroz nabavu instrumenata, notnog materijala i tako dalje. Zaista smo ostvarivali sa Franjatom jednu lijepu i vrijednu suradnju. Mi glazbenici smo mu uzvraćali onako kako smo onda jedino mogli, a to je glazbom, svirkom, tako da smo vrlo rado nastupali kad god je to trebalo za našu crkvu. Velečasni Franjo Jurčević rođen je u Cetingradu 1943. Službu župnika u Kastvu vršio je do ljeta 2019. godine. Tijelo pokojnika bit će izloženo sutra u župnoj crkvi u Kastvu od 8 sati do mise u 10 sati koju će predvoditi riječki nadbiskup Mate Uzinić, kao i sprovodne obrede koji će se održati u Kastvu. Danas je Svjetski dan glazbe koji se tradicionalno obilježava diljem županije više od 20 godina. Danas je i ljetni solsticij, dakle najdulji dan, najkraća noć i mi od ranog jutra lijepo pjevamo, sviramo, bit će i plesa jer 60 profesionalnih i amaterskih glazbenika, svi glazbenih pravaca su uključeni. Svjetski dan glazbe obilježava se u 300 zemalja, sve je krenulo 1982. godine iz Pariza. Kao što je rekao slavni filozof Nietzsche, bez glazbe život bi bio pogreška i mi se tom mišlju rukovodimo sve ove godine i to je zapravo to, jer reakcija ljudi kad se mi negdje pojavimo pored bunara ispod stabla i tako na nekom čudnom mjestu je zapravo fantastična. Tko, što, kako? I zaista, glazbenici su danas bili na raznim pozicijama od jutra do večeri, a sve će završiti na Učki uz Ivanjske kresove. Mi smo na današnji dan i na moru, ispred Malinske, Barka, Sopci, Kanturi, Kanturice, u Vinodolskoj dolini, Grižane, moram spomenuti Plešce, idemo u Plešce. Večeras završavamo. U Klani na Gradini je Dule i tako, ima nas posuda. U domovima su Nikolina Tomljanović, Sandro Bastijančić, Andrej Grozdanov je jutro skrenuo. Mi smo posjetili prihvatilište za beskućnike Ruže Svetog Franje. Godinama nam dolaze različiti izvođači ovdje iz našeg kraja. Uvijek se eto malo podružimo, proveselimo, onako neformalno i mislim da je to zapravo najveća vrijednost cijelog ovog projekta što eto nam se, znači, spuste se sa bina, spuste se ovdje ovako u jednom potpuno neformalnom okruženju. Kroz Čakulu pjevanje i druženje prošlo je jako puno glazbenika kroz godine. I ono što je nama posebno drago, to je nešto što našim korisnicima jako puno znači. Zapravo jako puno beskućnika se najčešće osjeća nevidljivim, da ih se niko ne sjeti i da su onako zaboravljeni i nevidljivi, ali ovo je dokaz zapravo da nisu zaboravljeni, da su itekako vidljivi i onda kada to neko dođe, onda je to sve lijepo riješeno.
Već na ulazu dočekuje nas je prodoran glas Voljena Grbca. Ja se odazivam već, rekao bih, možda i desetljećima, jer imam neku godinu. Uvijek sa radošću i uvijek su to divne, divne lokacije, neuobičajene. To je jedna od najvećih tih vrlina, ajmo reći tog. Jer nama, moje supruzi koja upravo pjeva iza mene i meni, je to svaki dan nam je dan glazbe, ali ovo je svjetski dan glazbe, pa onda imamo i dva koncerta. Nije to prva suradnja i koncert koji je vezan uz prihvatilište za beskućnike. Ja sam imao tu čast i radost da sam 2 godine radio u udruzi Depol kao pjevački pedagog sa nekoliko, tu je jedan od tih polaznika kojima je to bio pa možda nekakav i prozor u svijet, ajmo reći tako, jer oni s nama onda idu na koncerte, onda pjevamo zajednički, imamo neke bende edovske pjesme kao što je neka cijeli svijet. Zamijetili smo Mislava koji surađuje s Voljenom Grbcem kako i pleše s pjevačicama. Ples, pjesma, ima malo i baleta još i tako, često sam u kazalištima, kinima, nekako me to ispunjuje. Ja sam beskućnik u stvari, tu živim. Zadivio nas je Mislav raznovrsnošću kao i znanjem o glazbi u kojoj iskreno uživa. Malo i zaboraviš neke teške stvari, pa klasika, svi vele opuštanje, nije baš to opuštanje, baš i uživanje. Neki put na samo pokušaš nešto dići glas, da li ti to možeš, da li to prođe, onda tek vidiš koji su to pravi umjetnici. Jer obično se gleda glazbu, a ovaj je popularan, on nije popularan. Nima, ima jako dobri pjevača koji pjevaju po tušenku. Hvalio je Mislav kako Grbac zna prepoznati dobre pjevače s kojima je i došao u prihvatilište, ali i kako zna izvući iz svih ono najbolje. Zadovoljstvo je obostrano. I vezani su jako za glazbu, onda su sretni, onda su izvali, recimo pjevali su u Sheratonu. Pa ne pjeva svako u Sheratonu, a bili su ti beskućnici, zbor beskućnika pjeva u Sheratonu. To su te kolateralne nekakve koristi tih kad se to sve umrežuje i povezuje, jel? Upravo to je glazba danas i učinila, spojila, povezala i razveselila diljem županije i svijeta. Neka sjeli ovaj svijet, zove si Vojko. Prezentacijama vježbi joge i zajedničkim vježbanjem građana u Rijeci je obilježen Međunarodni dan joge. Događanje je organizirala udruga Joga u svakodnevnom životu. Danas ovdje ćemo imati jedan dio joge, prezentirat ćemo i tako proslaviti i obilježiti Međunarodni dan joge, 10. za redom, zajedničkim vježbanjem asana. Maja nam je pojasnila što su asane. Asane su tjelesne vježbe koje blagotvorno djeluju na čitavo tijelo, mišiće, zglobove, živčani sustav, žljezde i organe, ali to su psihosomatske vježbe koje djeluju istovremeno i na naše mentalne procese, um, emocije. Događanje je okupilo brojne Riječane koji su na prvi dan ljeta, a ujedno i na najduži dan, vježbali u zelenoj oazi, parku hostela Darma. Polazim jogu već više vremena i u Rijeci vrlo sam zadovoljan. Izuzetno dobre vježbe u svakom pogledu, i mentalno, i fizičko, i socijalno i tako. Što je potrebno za jogu? Dajte malo pokažite kako ste vi došli. Dakle, imate prostirku? Imamo prostirku, ručnik za glavu, potrebna je dobra volja. Dobra volja, kontinuitet, dosljednost, tako da to je sve što treba. Dolazim redovito već 10 godina, zadnjih 10 godina vježbam srijedom i mislim da mi to pomaže u svakodnevnom rješavanju stresa. Osjećam se bolje, naučila sam puno ovdje. Obilježavanju Međunarodnog dana joge prisustvovao je i riječki gradonačelnik koji se još nije okušao u jogi, ali kako nam je rekao, ima najbolju namjeru. Drago mi je da mnogobrojni naši sugrađani i sugrađanke u većini su danas ovdje, vježbaju jogu i obilježavaju taj dan. Svakako su mnogobrojne aktivnosti koje provodimo zajedno sa udrugom, ali isto tako i sa indijskim veleposlanstvom ovdje u Hrvatskoj. Joga ima mnoštvo pozitivnih učinaka na mentalno i fizičko zdravlje, a na pitanje što je u stvari joga, odgovora je bezbroj. Puno postoji različitih definicija joge, ali ovako, kratko bih rekla, joga je princip koji donosi sklad, ravnotežu, harmoniju i jedinstvo u svim aspektima našega života. Ako govorimo o našem fizičkom zdravlju, mentalnom, socijalnom ili duhovnom zdravlju i u cijeloj našoj okolini. Riječani jako vole jogu, kaže nam Maja, a potvrđuju to i brojke od tisuće i tisuće naših sugrađana raznih generacija koji su tijekom 30 godina rada udruge prošli kroz sustav vježbanja te drevne discipline.
Pripremite svoje kamere. Danas je svjetski dan selfija, odnosno sebića. Sebić je čak proglašen kao najbolja nova hrvatska riječ prije 10 godina. Ali za potrebe ovog priloga mi ostajemo na selfiju. Kako bi selfie bio dobar, Riječani su s nama podijelili zlatno pravilo. Osmijeh na licu i dobra atmosfera. Prvenstveno osoba i poza, točnije kao kako će se neka osoba namjestiti. Samo se moraš urediti, onda će sve lijepo ispasti. Dobar mobitel, dobra kamera, pozicija. Ako je osoba dobre volje i želi ga okiniti. Pa je tako najbolje mjesto za selfie. S nekom dobrom ekipom, uz more. Na livadi, ono što tako uvijek je lijepa. Lijep background. Za mene, u cvijeću nekom. A svaka fotografija krije i posebnu uspomenu. Za zadnji dan nastavne školske godine smo se slikali s razrednicom, upalili smo selfie. Tako je live selfie, onda kasnije se u pozadini nešto dešava, da se nešto proljeva ili tako nešto. A za dobar selfie dobro dođe i selfie štap, koji je pravu popularnost stekao 2015. godine. To mi je ono glavno za asocijacija kineski turisti i to je to. Korisno ako nekome treba da plaće zbog posla, zašto ne, ali mislim da ga ja neću imati u skoro vrijeme. Pa nikad nisam imala priliku da ga kupujem. A da si imala? Pa onda bi ga koristila. Bilo bi jako zabavno se slikati samo s tim. Sa ili bez štapa jedno je uvijek bitno. Osmijeh na licu i dobra ekipa. Nogometaši Rijeke sinoć su na Rujevici počeli s pripremama. Pogledajte kako je izgledao prvi dan priprema iz perspektive veznjaka Tonija Fruka. Pozdrav svima, ja sam Toni Fruk i ovo je naš prvi dan priprema. Zanimljivo je da su mi zapravo ove prve pripreme koje ću krenuti baš od početka, od prvog dana, prve ljetne pripreme, jer sam na dosta priprema bio ozlijeđen, a na ovim ostalima sam bio sa mladom reprezentacijom i uvijek sam kasnije krenio s ekipom. Ima takvih igrača poput Gode, ja mislim da jedva čekaju da ima neko testiranje, da bude prvi, tako da uvijek ih ima. Goda i Deki Petrović. Da, oni vole. Oni vole testiranje. Živio. Jedva. To je bilo to. Ovo je bio naš prvi dan priprema.